poštovani posjetitelji, dragi članovi Matice Hrvatske, dragi gosti, dragi prijatelji Matice Hrvatske, srdačno vas pozdravljam u ime ogranka Matice Hrvatske u Slatini i želim dobrodošlicu na ovaj susret sudionika natječaja Mirko Jesak. Čast mi je pozdraviti zamjenika gradonačelnika koji obnaša dužnost gradonačelnika, gospodina Ilije Nikolića. Dobro nam došli. Članicu predsjedništva Matice Hrvatske u Virovitici, gospođu Mirjanu Vodanić. Napokon želim srdačnu dobrodošlicu sudionicima natječaja Mirko Jesak i članovima povjerenstva, Danijelu Vilčeku, ovdje prisutnom, i gospođi Sanji Mrzljak, također ovdje prisutnom. Danas je s nama i gospodin Ivo Miratović, sudionik svih natječaja, dosadašnjih natječaja Mirko Jesak, i on je naš dragi gost i pobjednik u nekoliko natječaja. Pozdravljam i svoju kolegicu Nataliju Bajer iz Lukača, također pobjednik prvog natječaja Mirko Jesak, a onda i kasnije. Ja sad ove samo spominjem na koji su bili najviši. Dobrodošlicu želim i gospođi Željki Balić iz Osijeka. Dobro nam došli. I njezinu suprugu Zvonku Lučingeru. Oni su sudjelovali ove godine na našem natječaju. Nadam se, dakle rekla sam prvi puta, ali nadam se da neće biti i posljednji. Slatinski ogranak pokrenuo nekoliko projekata. Jedan od njih je i ovaj natječaj. Evo nekoliko riječi o natječaju i danima Mirka Jesaka u čijem je okrilju i pokrenut. Nakon što je 2004. godine tiskana zbirka 101 pjesma, povodom 100. obljetnice pjesnikova rođenja 2009. održan je okrugli stol posvećen dijelu našega zavičajnika, a 2017. pokrenuti su dani Mirka Jesaka. Oni se održavaju svake godine u mjesecu studenome, jer to je mjesec pjesnikova rođenja, on je rođen 5. studenoga. Održavanjem dana Mirka Jesaka obogaćujemo kulturnu baštinu grada, dajemo mu ljepotu i puninu, a našem pjesniku i prozaiku, rođenom pod okriljem slatinskog neba, stvaramo počasno mjesto i trajan spomenik u srcima Slatinčana i poštovatelja njegove zavičajne riječi. Godine 2020. raspisan je i prvi natječaj Mirko Jesak. Ove godine, ovo je dakle 4. po redu. Ove godine stiglo je 28 kratkih priča socijalne tematike vezane za našu Slavoniju. Zahvalni su svima koji su sudjelovali u ovom natječaju i koji su svojim pričama o Slavoniji doprinijeli uspomenu na našeg zavičajnika. Ove godine u danima Mirka Jesaka gostovala je u Slatini i doktorica znanosti Libuše Jesak. Prepoznajte, odmah je povezujemo sa Jesakom, dakle to je rodbinski su vezani, naš pjesnik i Libuše Jesak, to je njegova unuka. Ona je održala predavanje koje nosi naziv o samozataji, usudu i sreći. Mirko Jesak očima potomaka. Evo, ja bih sad predala riječ svojoj mlađatnoj kolegici, koja je bila i predsjednica povjerenstva, uz još 4 člana, rekla sam već gospodin Vilček, ovi 3 nisu prisutni, a ona će onda govoriti o natječaju, koliko priča stiglo i koji su bili pobjednici natječaja. Sanja Nikolić.
Evo, sve srdačno pozdravljam ispred povjerenstva koje je imenovao organizacijski odbor, a članovi povjerenstva bili su profesori hrvatskog jezika Snježana Tot, Danijel Vilček, Elvira Vujčić i Ivana Stupar. Mogli ste čuti od naše predsjednice da ovaj natječaj, možemo sad već reći da je dugogodišnji i da je zanimljiv našim tekstopiscima, a sve priče koje su pristigle morale su biti vezane za Slavoniju, za njezine ljude, događaje, kulturnu baštinu općenito i biti napisane na hrvatskom jeziku. Sam natječaj trajao je do 1. listopada 2024. a objavili smo rezultate 5. studenog kad je zapravo rođendan književnika Mirka Jirsaka. I ovim putem, evo, ja ću vam nešto reći o samom natječaju, odnosno svjesni ste da ova nagrada i natječaj nosi ime i prezime našeg Zavičajnika. Mi kao članovi Matice Hrvatske smo zapravo poštovatelji njegove riječi, njegovih djela i na ovaj način čuvamo uspomenu na njega i na sve ono što je zapravo pronio ovom Slavonijom koju je izuzetno poštovao, volio, što nadam se osjećate i vi svi ovdje prisutni. Pa evo, na natječaj je pristiglo 28 priča, ja ću vam pročitati autore i nazive tekstova. Svi oni su mogli biti poslani digitalno i pisanim putem, a autori i djela su sljedeća: Dinka Premužić, Išlingana Posteljina, Viktorija Majačić, Amper Supa, Dražen Jergović, Otac Svećenik, Stjepan Crnić, Bicikl, Meri Spanj, Za šaku soli, Kila kuruze, Gabriel Barišić, Prvi put, Hrvatin Bunjevčev Slatinjanin, Godina gospodnja 1991. Štefica Vanjek, Hramovi i faraoni, Franjo Frančić, Jednom, Jasminka Mesarić, Kada sam postao velik, Irena Kalan, Miris stare Slavonije, Slavica Sarkotić, Moja baka želi kofer s kotačićima, Željka Balić, Moje selo malo slavonsko, srcu si mi priraslo, Goran Hadžiomeragić, Na drugoj strani zakona, Anton Vučca, Našoj dragoj, Natalija Bajer, Oproštaj, Marija Kenjerić, Sokak, Nikica Banić, Istrgnuti listovi iz autobiografije, Perica Vujić, Ručak, Eduard Pavlović, Kruh u rijeci, Igor Sekulić, Život s okusom pelena, Marina Mađarević, Poljubi zemlju, Slavica Bakšaj, Pripadnost, Iva Mirčić, Raspela na kraju ceste, Aleksandra Pačarić, Slavonijo ponosna mi ostaje, Zlata Sertić, Moje polje, Ivo Mijatović, Mirisavka i Zvonko Lučinger, Divlji kesten. Evo, ovim putem povjerenstvo ogranka Matice Hrvatske Slatina zahvaljuje svim sudionicima iz domovine i iz inozemstva koji su se odazvali našem javnom pozivu i koji su se odazvali tom stvaralačkom izazovu i svojim pričama zapravo obogatili dane Mirka Jirsaka kao i ovog natječaja. A prvu nagradu odnio je Nikica Banić sa pričom Listovi istrgnuti iz autobiografije, drugu nagradu Natalija Bajer s pričom Oproštaj, treću nagradu Viktorija Majačić s naslovom priče Amper Supa. Nadam je ovakvom odazivu i iduće godine i sa zadovoljstvom ćemo pročitati sve priče, uživati u ljepoti slavonske riječi i vama predstaviti, dakle, priče koje su pobijedile. Hvala vam. Mi smo stavili na ovaj pano prvu, drugu i treću priču koje su nagrađene prvom, drugom i trećom nagradom. Ja sam već ovako malo se konzultirala pri ulasku sa nosiocima tih nagrada, pa sad evo još jedan put i pred vama pitam, želite li pročitati bar jedan dio iz svojih priča? Kolegice Natalija, može. Blaženka je potonula licem u maminu kosu i šapnula joj da joj oprosti, što joj nije povela kući, što se sa sestrom nije dogovorila, budući da je i sestra u mirovini i sama nemoćna, da dolaze k njoj svaki dan, već se izmjenjuju, što ne može preuzeti rizik i preuzeti svakodnevnu brigu o njoj, jer je u strahu da ne ostane bez posla. Htjela je još šapnuti i zamoliti ju za oprost, što je na posljednji ispraćaj neće obući onaj njen zeleni komplet,
koji si je sama pripremila za tu namjenu još davno, prije 15 godina, kada su sahranili tatu. Neće, jer je maslinasta tkanina na sebe navukla memu u praznoj zagušljivoj kući i neprozračenom ormaru, i jer je mislila kako će u tome biti hladno tamo kamo ide, tamo dolje. Odlučila je ipak prešutjeti taj dio. Samo je grlila i udisala zrak s tog jedinog mjesta na kojemu se činilo da je to još uvijek ona, njena prava mama. Tada je u misli prizvala mamino vedro lice, njene crne kovrče ispod vezane pocolice. Vidjela ih je kako poskakuju dok mama na smotri folklora pleše u kolu, sva rumena i zadihana, ponosna, što još ima snage stati s mlađima od sebe na pozornicu. I vrtjela se tako u Blaženkinoj glavi mamina prilika koja pleše odjevenom narodnu nošnju u seoskom domu na drvenim daskama na kojima je toliko rado nastupala, dok se šnjitana roklje crveni oprek šire i lete zrakom zbog njenih pokreta. Činilo je se na trenutak kao da je slika stvarna, kao da se nepatvorena radost može opipati iz te vizije. Mama je mirno disala. Kasnije, kada je već sve završilo, ženi u pogrebnom poduzeću dala je, osim molitvenika i krunice, i netom za mamu kupljene nove naušnice, jer nije htjela da na ovaj svijet ode bez njih. Uvijek ih je nosila. Morale su samo biti od žutoga zlata u obliku obruča, da se sjaje poput zvijezda na nebeskom svotu. Sjećala se poslije samo toga kako su joj se ruke počele nekontrolirano tresti kada je Zlatar upitao za koju prigodu kupuje taj dar. Tiho je promumljala nešto neodređeno, uzela kutijicu s bijelom maštom, platila i izašla na ulicu s knelom u grbu. Onoga dana, kada se došla posljednji put oprostiti s mamom, doktorica je pri ulasku u ured gledala s empatijom. Iako je Blaženka bila sigurna kako je osoba poput nje u svojoj praksi već navikla i sigurno otupjela na slične situacije. Cijenila je profesionalnost i ljudskost kojom se osoblje bolnice brinulo o pacijentima. Imala je prilike vidjeti koliko strpljenja, truda te fizičkog i psihičkog napora takva briga od svih njih iziskuje. No, budući da je o maminom stanju, nažalost, i onako nije mogla reći ništa što već od ranije nije znala, razgovor je trajao kratko. Zahvalila je liječnici, vratila se k mami u sobu i ostala sjediti s njom još malo po posljednji put u tišini. Negdje u daljini učinilo je se, netko je pjevao. Sad smo oba dedik. Ovo je autobiografski. Da. Hvala. Ovo je naš kolega, rekla sam već na početku, sudionik svih natječaja Mirko Jesak i nositelj nagrada. Evo ga i danas s nama. Žao mi je da nema drugog, odnosno prvo nagrađenog, treći nagrađenog. Prema obavijesti koju sam dobio, ova priča i još par priča imala jednaki broj bodova. Tako da je, znači, negdje četvrto mjesto. Znači, Ivo Mijatović Ica, dolazim iz Gračišta kod Županje. I želim napraviti jedan kratki uvod, odnosno želim vas pitati, znate li što je mirisavka? Mirisavka. Grošće. Ja bi sad se napravila pametna, jer sam čitala priču. Netko zove čardakuša, tu istu, znači vinovu lozu, netko mirisavka, kako tko. Mi u Gradištu je zovemo mirisavka. Ovo je istinita priča o jednoj takvoj vinovoj lozi, mirisavki, koja živi već 100 godina. Znači, mi smo je prenosili, odnosno moj djed je prenio iz Bosne u Slavoniju i onda kod prve očeve kuće se prenosila, pa kod druge očeve kuće, pa kada je rađena moja kuća kod mene,
I sada je, nažalost, porušena, priča govori o tome, ta lomača na kojoj je bila ta loza, porušena je i na tome je mjesto sada terasa, ali smo ipak posadili, uzeli smo cijepove i posadili smo tu lozu u voćnjak i evo očekujemo, odnosno već ona puštala listiće ovog proljeća, očekujemo na godinu da je počnemo zavoditi na neku drugu lomaču. Znači, priča mirisavka. Još se nije rodio tko bi točno znao porijeklo vinove loze. No, rodili su se oni koji su o njoj pisali, koji su je čuvali, njegovali, oni koji su vina pravili, njom se gostili, uz njega se opijali, bojevali, slavili. Rađali su se i oni kojima je hrana bila. I ne bih o ovome razmišljao da nisam stajao pred lomačom od vinove loze. 5 trsova, penjalo se niz betonske stupove, sve do drvenih letava koje su činile konstrukciju krovišta. Ljeti zavrelih dana bilo je dobro skrovište, stvaralo je debelu hladovinu. Viseći prema zemlji kroz obilje zvijezdastih listova, izbijali su zrnasti plodovi grožđa. Jedva se čekala jesen, pa da navalimo na nju, a onda bismo se gostili pod njom, ubirali grozdove, zobali i ne samo mi ukućani, već i okolni susjedi ili njihova djeca, jer moja kuća je jedna od prvih koja je bila sagrađena u tom novom dijelu sela. I kako to biva, običaj je bio odmah usaditi neku vočku. Ja sam usadio vinovu lozu, doduše žena i moj brat, još na Golom placu prije gradnje, tamo 89. Iako je prije Drugog svjetskog rata selo obilovalo vinogradima, valjda zato što se nalazilo uz 2 brdašca, za koje je legenda govorila da su nastala tako što je kraljević Marko otresao od zemlje opanke bolest loze, pernospora, naplatila je danak mukotrpnom radu seljaka. Naredbom tadašnjih vlasti svi vinogradi su morali biti uništeni, a svaki trst zapaljen, čak i oni koji nisu oboljeli. No, seljak ne bi bio seljak kad se ne bi pobunio. Doduše, više je to bilo nadmudrivanje vlasti i naroda, koji je kriomice odnosio zdravu vinovu lozu na stanove i salaše i tamo ih sadio u stremove ili u blizinu šume. I kasniji došljaci, Dalmatinci, Ličani ili Hercegovci sa sobom su donosili trn vinove loze. Djelovalo je da im je svetija od svetih relikvija i svakome je njegova bila posebna, slađeg okusa, ljepšeg izgleda, otpornija, a na koncu gotovo svi su donosili jednu te istu vrstu, mirisavku. Nema više vinograda na seoskim brdašcima, nema došnjaka, više onih što su negdje otišli trbuhom za kruhom. Jedino što je ostalo pred svakim tremom ili ispod okapnice kuće, poput čuvara sjećanja, čuvara dvorišta, bila je ta vrsta loze. Upravo pred takvom 35 godina starom mirisavkom sam i ja stajao. Doduše, trenutno joj se nije širio miris dvorištem. Zimsko je doba, veljača. Posljednjih dana na njoj se gostio pokoji čvorak i sjenica. Radovao sam se njihovim dolascima, pogotovo zimi, kad je snijeg dvorište bi oživjelo na tren, a sjenica se k tome spuštala na prozor pijući vodu koju sam im ostavljao, a uz nju i komadiće kruha. U mojoj ruci nalazila se sjekira. Pogled se zakuo na podnožju trsa, trebalo je samo zamahnuti. Tata, što je stalo, hoćemo li? Prozborio je sin što se odnekud stvorio uz mene, te nastavio. Ovo je pravo mjesto za terasu, taman uz kuću. Govorio je, a onda golim rukama otkinuo prvu letvu na kojoj se protezala loza. Čuo se prasak i lomljenje. Niz moje tijelo spustili su se trnci sve do peta, a onda su se počeli vraćati, penjući se uz listove, bedra i spajajući se u kičvi, udarali su me u glavu. Kao da su bubnjari bubnjali, a pred očima mi se stvorila slika starog bubnjara. Govorili su da je dolazio odnekud iz Srijema s malenim medom, koji bi na njegovo bubnjanje poskakivao i igrao u ritmu. Srce udaralo brže, dah postajao teži. Nigdje nije bilo mede, niti bubnjara. Jedino je sin trčkarao oko lomače i lomio letve, bacajući ih po dvorištu. Tek kad mi je istrnuo sjekiru iz ruke, zaustavio sam ga. Stani, sine, moram ti ispričati nešto. Ova loza ima i dušu i priču. Na što me pogledao i zastao. Hvala.
3 nagrade novčane, a bilo je 6 priča nagrađenih knjigom Mirko Jesak. Ja sam ih naravno tu pripremila, donijela sam ih, ali znala sam da javili su se da ne mogu doći. Ja kažem kolega, znala sam da će on doći, on se javio, a on je već i lani dobio tu knjigu Mirko Jesak. Pa sada ja opet ne pitam ko u školi, vi ste li vi ovo ili ono. Kolega Ivo, budući da imate već formu, imam. Mi štujemo još i ovog zavičajnika Milka Kelemena. Ovo je knjiga koja je izašla ove godine o 100. obljetnici njegova rođenja i 30. obljetnici dana Milka Kelemena. Ja bih vama ovu knjigu poklonila. Tu sam ja već i napisala posvetu. To u redu? Hvala. Naše povjerenstvo nagradit ćemo posebnim knjigama koje nisu u ediciji ogranka, iz tog razloga što oni te knjige već imaju, pa će one stići iz središnjice, iz naklade stoljeća hrvatske književnosti. I kad budu stigli, onda će oni biti nagrađeni za svoj trud, jel? Dobro. Imamo još gospodina iz Osijeka, a gospođa supruga daje njemu prednost. Dobro večer. Zvonko Lučinjar, inače iz Kanade, 50 godina sam u Kanadi, ali kako je gospođa rekla, priča su na hrvatskom. Sam sebi i vama želim dokazati da je nakon 50 godina pričam hrvatski. Jer hrvatski mi je materinji jezik, a mater se zaboraviti ne može. Ova priča je malo u izmijenjenom sastavu. Originalno se zove Divlji kesten, a ova je Moj kesten. Ako razmišljate godinu dana unaprijed, posijte sjeme. Ako razmišljate 10 godina unaprijed, posadite drvo. Godine 1962. ili 1963. Nedjeljno popodne, oblačno, vlažno, dosadno, tipično slavonsko jesenje vrijeme. Na sokaku se ništa ne dešava, na sokaku samo susjed Ivo i ja. Odluka je pala. Idemo na Vrbašće. Prošetati do velikog igrališta, možda sretnemo nekoga i da nas bude više u društvu dosadnika. I na pola puta prolazeći pored Bašće, seoske općine, ugledali smo nešto novo. 30-ak mladica kestena u svježem mekanom blatu, spremnih za rasadu po selu ili šta god. To jest spremnih za nas, za Ivu i za mene. Nigdje nikoga da nas vidi, nigdje nikoga da nas spriječi u operaciji kesten. Lako je bilo izvući mlade kestene iz mekane i mokre zemlje crnice. I tako nismo stigli do velikog igrališta jer smo transportirali kestenove mladice svojim kućama. U stražnjem dvorištu odmah uz Bašću iskopali rupu i posadili svoje kestene. Majci i ocu se nije dopalo da drvo bude blizu ograde uz Bašću, pa je otac nekim čudom pristao da zasadi moj kesten ispred kuće na velikom sokaku. I moj kesten se pomirio sa sudbinom i promjenom i primio se rastanju, listanju, cvjetanju. Preselih se iz kuće u drugu kuću preko puta i selih se iz rodne grude u zemlju preko velike vode
i nakon 50 godina vratih se na rodnu Grudu. Jednog dosadnog popodneva otičoh u rodno selo, u rodnu kuću i vidjeh moj kesten i popričah s njim. A jesi mi narasto, jesi se okitio mirisnim cvijećem, listovi lijepi, zdravi, zeleni. Baš si bio moj kesten. Nisam bio svjestan da će kineski pjesnik prije mnogo stoljeća pjevati o meni. Ovaj rad nije bio one kategorije, ali bez obzira na sve, evo, ja poklanjam ova učiteljima. Evo ovaj tu je bilo sada, a ja ću, poslije malo ću vam potpisati se, može? Hvala puno, izvolite. Evo, dragi posjetitelji, učili smo i suzu i sudionici natječaja i mi koji nismo sudionici, ali su nas ganule vaše priče, jer su iz duše, iz srca. I sad, samo na kraju, zamolila bih vas da i sljedeće godine budete naši gosti sa pričama o Mirka i Jersakovoj Slatini i Slavoniji. A sad vas pozivam na, evo tamo smo pripremili jedan skroman domjenak, pa vas pozivam da zajedno s nama malo ovako popričamo, ne više vezano baš u same priče, možda mogu se naći negdje i neki žuljevi na Slavonskoj. Izvolite.